Istarska kreditna banka Umag kao vodeća manja banka na financijskom tržištu u Hrvatskoj održala je glavnu skupštinu dioničara banke na kojoj je istaknuto da je banka vrlo uspješno poslovala u 2022. Glavna skupština održana je u dvorani zajednice Italijana Fulvio Tomica u Umagu krajem prošloga tjedna na kojoj su usvojene sve predložene odluke po točkama dnevnog reda. U svom obraćanju dioničarima i medijima predsjednik uprave Miro Dodić naglasio je da je banka tijekom 2022. dosegnula povijesno najvišu razinu aktive, čime se potvrđuje da je važan subjekt na koje konkurencija na regionalnom tržištu mora računati. Što se tiče samog poslovanja, moram reći da su ostvareni najbolji rezultati do sad u poslovanju banke, kako po pitanju ukupne aktive koja je porasla čak za 19%, tako po pitanju dobiti koja je isto tako porasla značajno, tako da smo ostvarili preko 5 milijardi de facto, što je nama bio cilj ostvariti bilancu banke, jer je to određen značaj kada banka postaje ozbiljna banka nakon 5 milijardi. Mi smo ostvarili 5,3 milijarde, a dobit smo ostvarili 41,5 miliona kuna, što je u odnosu na 37 i nešto miliona kuna prethodne godine značajan rezultat u ovakvim okolnostima. Iskazan je rast ukupnih kredita uz vrlo visok rast depozita, a evidentan je priljev novih klijenata te povećanje broja korisnika digitalnih rješenja banke, što sve skupa ulijeva optimizam za poslovanje u narednim godinama. Da su mi sa 1.1. ove godine vrlo uspješno realizirali uvođenje eura kroz našu banku, a to je veliki posao bio za banku, a da smo istovremeno postigli sve ove dobre rezultate i prinos po kapitalu, prinos na kapital 12,89 i prinos na aktivu 1,04, gdje je našu banku zapravo sastavio sam vrh što se tiče samog poslovanja banke, tako da smo po veličini deveti, a naše učešće se iz godine u godinu povećava. Tako je udio aktive banke u bankarskom sektoru 2012. bio 0,67, da bi 2022. porastao na 0,92, što govori da je poslovanje banke uspješnije u prosjeku od bankarskog sektora u Hrvatskoj. Više s glavne skupštine Istarske kreditne banke Umag pogledajte u zapadnoj strani ove srijede u 20:30.